Evo, nalazimo se u prostorijama veterana 145. brigade Dubrava. S nama je gospodin Plantić. Kraj godine, gospodine Plantić, blagdani su, evo, predblagdansko ozračje. Organizirali ste domjenak. Malo nam samo rezimirajte godinu, kako je to bilo i u kratkim crtama ono sve što ste prošli u ovoj godini. Hvala lijepo. Pa eto, nakon dugo vremena, znači dvije godine smo se borili sa svim i svačim, uspjeli smo dokazati da smo u pravu, uspjeli smo dokazati da ispravno postupamo i uspjeli smo dokazati da ćemo ono što nas je htjelo oslabiti, da nas je samo ojačalo. I to je nešto što nas veseli. Godina je bila jako burna, godina je bila napeta, mi smo jako puno stvari odradili. Bili smo prisutni po čitavoj Lijepoj naši, tamo gdje se ratovalo. Dakle, svima smo pokazali da mi ne odustajemo od onoga za što smo krenuli 90. godina i da jednostavno došlo je vrijeme da sve to napravimo na kraju rezime, da napravimo ovako jedno blagdansko druženje, božićni dani kad bi trebalo i praštat i se veselit i da bude naredna godina što bolja, ali u svakom slučaju broj jedan je da nam budu dečki iz rata što dulje živi i zdravi i da radimo, da budemo u civilnom dijelu, da se uklopimo u mnoga događanja, u mnoge projekte i da zajedno stvaramo ovu državu da bude što bolja, da se ne dogodi da moramo svaki dan pričati o lošim stvarima. Ne kažu bez razloga da su veterani 145. brigade Dubrava najaktivniji veterani u Hrvatskoj, što ste pokazali. Puno kilometara ste napravili od, ne znam, Golog otoka, Vukovara, po cijeloj Hrvatskoj. Na svim stranama ste bili vi i vaši članovi. Pa eto, neki dečki su to malo čak i uzeli sebi za pravo da sve to skupa snimaju, pa ispalo da smo preko 50.000 kilometri napravili u godinu dana da bi obišli sve ono što bi svaki veteran trebao, da bi bio ponosan, da ode tamo gdje je bio, da se nađe s ljudima upravo iz tih mjesta i da ti ljudi zapravo nas poštuju, da smo mi jedino poštovani tamo gdje smo bili, a najmanje u svojoj sredini, jer su okolnosti bile takve da ljudi čak i nisu znali da je brigada iz Dubrave itekako bila aktivna. Na kraju krajeva imamo jako puno poginulih, imamo puno i ranjenih. Dakle, Dubrava je veliki obol dala u Domovinskom ratu. Evo, dali ste si oduška malo danas, organizirali ste za svoje članove i prijatelje domjenak na koji se okupio, eto, veliki broj vaših suboraca, prijatelja, građana iz Dubrave. Zaista ste to lijepo organizirali. Pa jesmo, zapravo mi smo mjesec dana pripremali to i bio je cilj da mi međusobno skupimo novac i da napravimo jedno dobro druženje koje će ostati u pamćenju svima onima koji su prisutni i da jednostavno nastavimo dalje, jer tek ove godine mi možemo ići na redovne programe, možemo se natjecati za programe za koje do sad nismo mogli, jer smo bili uskraćeni upravo za ono što nam se dogodilo, a vi ste jedan od onih koji ste nas pratili od prvog dana i vama puno hvala na svemu. Zapravo, vi ste nama osvijetlili obraz, jer je sve to kamera snimila, sve smo dokazali. I ono što je bilo prije, i ono što je sad, i na kraju ono što će se dogoditi, jer nam je, stalo nam je velika suradnja sa vama, i stalo nam je da Dubrava dobi svoje mjesto na karti Hrvatske, ono što je pripada, a to je da je to jedan elitni kvart i da su ljudi ponosni zato što žive u Dubravi. Eto, hvala vam na lijepim riječima. Ali pripremili ste i jedno iznenađenje. Vatrogasci su organizirali dolazak Djeda Mraza, odnosno vi, pa nam recite nešto o tome. Pa da, naravno, s obzirom da DVD Dubrava je nama itekako blizak i da smo neke stvari zajedno radili. Eto, ovo je već po ko zna koji put neko iznenađenje u samom kvartu, ali ovo je danas bilo posebno baš zato što je upriličen Božićni domjenak, znači jedno obiteljsko druženje. I s tim više to ima još malo veću snagu da nastavimo i dalje raditi. Vidjeli ste i sami kad su se pojavili oni u svojim odorama Djeda Mraza, a oni su jedni ljudi bez kojih ni jedno društvo ne može, oni su vrlo bitni ljudi u zajednici.
Dakle, i bila nam je čast da su došli i da smo mogli zapovjedniku, gospodinu Marku Mikuliku, dodijeliti onu zakonicu, jer on nije mogao doći na dan brigade, koji on, itekako ne samo on, njegovo kompletno društvo zaslužili, a mi ćemo nastojati da sa njima još neke projekte odradimo i naravno uz vašu pomoć, jer vi ste nama svjetla budućnost. Evo, vrijeme čestitanja i darivanja. Čestitka građanima Dubrave povodom blagdana i nove godine. I što poručujete? Čestitku i pozdrav. Eto, građanima Dubrave, građanima grada Zagreba, posebno Dubrave i svim okolnim gradskim četvrtima želim sretan Božić, sretnu novu 2024. godinu, da se što više skupa družimo, da što više zajednički krenemo u neke projekte koji će ovom gradu, ovom kvartu i svima ostalima donijeti bolju, ljepšu i nada sve mirniju budućnost. Eto, mi se pridružujemo tim čestitkama. Gospodine Plantić, hvala na ovom razgovoru i puno sreće i uspjeha u narednoj godini. Hvala lijepo. Gospodine Marko, hvale vrijedna inicijativa vas da organizirate u ovo blagdansko vrijeme ovako lijepu gestu prema građanima Dubrave. Kako je došlo do ideje da ovo pokrenete? Pa ideja nastala zapravo prije 2 godine kada smo se nakon adventa u Dubravi našli u našim prostorima gdje znači funkcionira DVD. Odlučili smo što bi mogli napraviti, jel ta manje prolazila i korona i sve, kako razveseliti građane. I odlučili smo kitit kamion i tu je krenula ta naša božićna bajka sa Djeda Mrazom i prvo smo se provozali po gradskoj četvrti Dubrava gdje su nas ljudi uočili i tako je krenulo. I tu smo počeli se nalaziti s ljudima i darivati ih slatkišima i naravno družiti se sa njima. Pa nam recite što ste zamislili, već ste puno kilometara napravili po Dubravi, prepoznatljiv je vaš kamion osvjetljeni. Što imate u programu i koja mjesta obilazite? Znači, kako naša božićna bajka traje već 2 godine, ovo je 2. godina, ove godine smo odlučili posjetiti sve mjesne odbore gradske četvrti Gornja i Donja Dubrava. Naravno je naše DVD koji su nas pozvali da budemo domaćini. Trenutno smo danas bili u osnovnoj školi Antuna Mihanovića u Dupcu. Sljedeće nam je dobrovoljno vatrogasno društvo Granišinski Novaki, gdje nas očekuje jako puno djece, gdje ćemo ih darivati sa prigodnim poklonima. Naša božićna bajka traje još 2 dana, s obzirom da smo krenuli 6.12. nam je bio službeni dan kada smo krenuli i sve do, evo, do petka, znači smo bili svaki dan obilazili gradske četvrti i s petkom bi završili našu božićnu bajku i naravno zaželjeli svima sretan Božić i Novu godinu. A recite nam koju u vašoj ekipi predstavite? Pa znači u našoj ekipi je Djeda Mraz, imamo i Bake Mraz, imamo naravno i naše najmlađe članove, jel tako djeca zapravo uče što mi radimo, zapravo nije sve samo ozbiljan posao, moraju se i djeca s nama malo družiti i veseliti, tako da upoznavaju zapravo funkcionalnost samog vatrogastva, a ova priča zapravo je dio tog vatrogastva, zajedništvo prema ljudima, prema građanima s kojima mi zapravo radimo svakodnevno, zapravo je izašlo iz cijele te priče. Jel? Evo, malo ćemo razgovarati s Djedom Mrazom. Djed Mraz, puno kilometara ste prešli dok ste došli u Hrvatsku, ali i veliki broj kilometara ste napravili u Dubravi. Pa je ovako, vatrogasci su me spasili, moji sobovi su se ozlijedili, pa vatrogasci su me spasili i ovoga sad da se iskupim, ja pomažem njima da posjetimo svu tu djecu koja su željna da razveselimo ljude malo i tako. A vreće sa slatkišima, bombonima su već prazne ili ima još uvijek za djecu? Vreće su pri kraju, ali naći će se za dobro djecu uvijek. I kako djeca reagiraju kad dođete u osnovnu školu, vrtići, sve ono što ste obišli? Pa gotovo na vaš kamion koji je zaista impresivan. Djeca su oduševljena, prvo muzika, lampice, taj cijeli ugođaj. Dobra volja koju donesemo i zaplešemo s njima i uglavnom jako su lijepe reakcije. Eto, super. Baka Mrazica, kako se vi osjećate i kakva je vaša uloga u svemu ovom? Pa odlično, naravno je vidjeti osmijeh na licima djece, a osjećam se zaštićeno je između svog djeda i ostalih vatrogasica i uvijek sretno vidjeti sve nasmiješene ljude. Eto, hvale vredna inicijativa vaša.
Jeste umorni, koliko ste prošli kilometara, sigurno puno po cijeloj Dubravi. Ili je to samo po Dubravi ili šire? Pa, malo šire od Dubrave. Umorni smo, ali kad vidiš kako su ljudi nasmiješani, odmah zaboraviš. Eto, predstavit ćemo i najmlađeg člana. Kako je tebi ime? Noel. I koja je tvoja uloga u svemu ovome? I jel nosiš poklone djeci? Da, dijelim. Jesi puno poklonio bombona i toga? Da, ali više Djed Mraz. Super, odlično. Eto, mi vam zahvaljujemo, ali moramo se još osvrnuti ovdje na ovaj domjenak ovdje kod veterana 145. brigade. Pa nam dobili ste i zahvalnicu, pa nam recite kako se osjećate ovdje kod veterana. Je, naša suradnja traje već 3 godine i više. I zapravo mi smo uvijek bili njima na pomoći i usluzi, što je god bilo potrebno, i dok nisu imali problem sa prostorom, mi smo bili tu da im pomognemo da koriste naš prostor za sastanke, za okupljanja. Oni su nam se hvale vrijedno odužili na tome, evo zapravo sama ta zahvalnica je, govori više od 1000 riječi. Naša suradnja će ostati na nivou kakvom je i bila i nadamo se da u cijeloj toj priči ćemo samo još produbiti naš bolji odnos, iako je fenomenalan, kažem, ali uvijek postoji za napredak. Znači, vaša akcija se nastavlja i sljedeće godine, imate iskustva, sljedeće godine vas opet možemo očekivati u Dubravi po kvartovima. Tako je. Iduće godine nastavljamo našu božićnu bajku, samo iskreno, kako prolaze godine, nama je to sve draže i draže, sve bolje i bolje, i vidimo da je odaziv sve veći i veći i samo to nas tjera zapravo da idemo dalje. Tako da iduće godine možemo već najaviti našu božićnu bajku. Eto, najava za iduću godinu. Puno hvala i na vašem trudu i lijepoj gesti prema građanima Dubrave. Vidimo se sljedeće godine. Naravno, vidimo se i sretan vam Božić i Nova godina vama i vašim gledateljima. Super, hvala lijepo.